svoga križa uspostavio mir na nebu i na zemlji. On je krvlju svoga križa uspostavio mir na nebu i na zemlji. Krist se pak pojavi kao veliki svećenik budućih dobara, pa po većem i savršenijem šatoru, nerukotvorenu koji nije od ovoga stvorenja, i ne po krvi jaraca i junaca, nego po svojoj uđe jednom zauvijek u svetinju i nađe vječno otkupljenje. Otkupio si nas, Gospodine, krvlju svojom. Od svakog plemena i jezika, puka i naroda. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Pristupili ste gori Sijonu i gradu Boga živoga, Jeruzalemu nebeskom i posredniku novoga saveza s i krvlju škropljeništva, što snažnije govori o tamo.
bio Isus Krist, koji nas je otkupio predragocjenom krvlju svojom. Njemu se pomolimo, Jaganče Božji, smiluj nas. Kad si visio na križu, iz tvog boka potekla je krv i voda. Operi nas od naših grijeha. Jaganče Božji, smiluj nas. Ustanovio si novi savez u svojoj krvi. Daj da ostanemo uvijek vjerni tom savezu. Jaganče Božji, smiluj nas. Krvlju si svojom otkupio cijeli svijet. Daj da u svemu vidimo tvoje otkupljenje. Pozvao si nas u svoju službu, ojačaj nas na svome putu. Ti si obećao da će iz tvoga boka poteći potoci vode u život vječni. Izli svoga duha na sve ljude. Poslao si učenike da narodima propovijedaju blagu vijest. Budi im potpora i pomoć da navještaju pobjedu tvoga križa. Bolesnima i nevoljnima koje si svojem križu pridružio, podaj snage i strpljivosti. Svim štovateljima tvoje presvete krvi usliši želje, molbe i potrebe. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, bude volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdani daj nam danas, i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. dobri Bože, Ti si dragocjenom krvlju svoga jednorođenca otkupio čovječanstvo. Sačuvaj u nama djelo svoga milosrđa, da vazda slavimo tajstvo našega spasenja i postignemo njegove plodove. Po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje Bog posle vijeke vjekova. Amen.
počastiti sveta tajstva tijela i krvi Tvoje, da vas da osjećam u sebi plod otkupljenja Tvojega, koji živiš i